Dobro večer još jedanput. put. Moje ime je Balint Varga. Večerašnji webinar ćemo održati kao i svaki ponedjeljak od 20 do 21 sat na hrvatskom jeziku. E, vidim da se pridružila i Ljubljana, pa Novi Sad, pa onda Sanja negdje iz Njemačke, pa Petrović Marija iz Osijeka, Aljoša Iris iz Splita. Eto, ima nas širom Europe, mi je drago i e, evo e, svi koji ste se večeras okupili pred vašim računalima ili mobitelima imate priliku čuti najnovije informacije čuti o ovom našem projektu vjerujem da ima i novih ljudi koji prvi puta slušaju e, super eto i sisak isplaćene dionice ma sve ide kako treba tako je i naša kompanija sjećate se da smo prije nekih 5-6 mjeseci tražili da dobijemo web stranicu na hrvatskom jeziku. Evo to smo dobili. Sada su počeli informacije stizati na hrvatskom jeziku također. A ovdje što vidite imate novi YouTube kanal. Ovdje ćemo ga zalijepiti. Imate pravo prvi to dobiti, zato što ste ovdje na webinaru. Dakle, novosti od Darije Kozlove koja svaki tjedan, ovo su čak 116. novosti i od sada imamo titlovano na hrvatskom jeziku, što će opet olakšati i nama koji vodimo ovaj posao, koji držimo webinare, offline seminare, a vama da dobijete uvijek najnovije i najsvježije informacije predlažem da se pretplatite na ovaj kanal i da slušate sve novosti. To traje nekoliko minuta i da budete uvijek u toku svega. Što se tiče novosti, kao i svaki puta, uvijek na početku kažemo. Ima jedna novost da je onaj dupli Unibus U4220 je model, sa 48 e, sjedala, odnesen je u marinu gorku. I postavljen je na konstrukciju. A to samo malo evo to se ovdje vidi. Dakle, postavili su u Marinu gorku i sada će ići na testiranje, na certifikaciju gdje će e, biti znači sve što se tiče tih dozvola, složena provjera, ispitivanja i tako dalje. I to je isto jedno novo vozilo koje je bilo već u Marini Gorka, ali naravno nije bilo u funkciji, nego je bilo samo stavljeno da se može vidjeti. Sada će to isto biti u funkciji, a to je važno vozilo jer to je ono što uvijek govorimo, da se mogu nekoliko modula spojiti do 168 mjesta, je, znači ovo je upravo to, a obogatiće će naš ekoteknopark u Marini Gorka. Tu smo preskočili jednu informaciju, možete naći na Wikipediji gospodin Kel Olsen, on je bio jedan od velikih stručnjaka, za računalo i za tehniku, a 1977. je rekao nema razloga da bilo koji pojedinac drži računalo u svom domu. E, dakle, i takvi stručnjaci koji su, e, kada se došlo nešto novo, e, nisu ni oni e, ni vjerovali da bi se tako kompjuteri mogli raširiti. Zašto vam to govorim? Upravo zato što za svaku novu stvar koja se pojavi na tržištu, ljudi imaju, pa čak evo vidite i veliki stručnjaci, vizionari, ljudi uvijek imaju nešto, a ko zna da li će to funkcionirati, da li će to ići, da li, da li će to biti dostupno, jel? A mi znamo da danas gotovo svako domaćinstvo ima računalo, a mobitele, možemo reći, stvarno svako, pogotovo tu u našem dijelu gdje mi živimo, u Europi, a i naravno i šire. Indija je dala, čet, odnosno pet patenata se zaštitila za... Imate ovdje šifre, izolirano vozilo, vozilo za izolirane transportne sustave, pa još jedno izolirano, vozilo za izolirane transportne i za neizolirane. Uglavnom pet patenata je zaštićeno u, u Indiji, to je isto jedna novost. U Argentini imamo nove ciljane projekte, Ove informacije koje sada vidite, ovo nisu službene, to uvijek moram naglasiti, ali evo, volimo čuti nešto novo i nešto što će se objaviti, otprilike 80-90% takvih informacija se i objavi. Jel? Još čekamo i Brazil sa novim ciljanim projektima, ali evo Argentina znači, je dogovoreno. Zatim nastavljaju se velike pripreme za međunarodnu izložbu Inotrans, Ovi dana ćemo i mi početi skupljati prijave 18. do 21. 9. rujan ili septembar u Berlinu gdje će prvi puta biti predstavljeno vozilo Unilet koje je sposobno za razvoj brzine 500, ali mi znamo da i do 800 km na sat, ali službeno će se 500 prijavljivati. Ovakva vrsta brzog vozila nikada još u svijetu nije bila proizvedena, znači ovako tehnologijom. Još jedna neslužbena informacija, paralelno sa trenutnim zadacima, Junitski je počeo raditi i na 4-vakumnom sustavu Skyway, to je kao Hyperloop, sposoban za razvoj brzine do 1250 km na sat, i ovo je isto znači sastavni dio globalne transportne infrastrukture i mreže transnet dakle ići sve preko transnet mreže ja vidim da je junitski ozbiljno primijetio hyperloop da se počinje graditi tako da je počeo raditi znači i ovo i to će isto biti jedan od projekata koje će se predstavljati u buduće 2 3 godine Također, Skyway e, paralelno sa uspješnim radom, tehnologijom, e, predstavit će leteći dron. Jel? Dakle, dronovi će osigurati izgradnju Skyway struktura u, na teško dostupnim mjestima, pogotovo u Južnoj Americi, tamo je to već sve uračunato. A ove godine na Ecofestu od 2. do 6. 8 ćemo biti u Minsku i Marini Gorka u Bjelorusiji, a 4.8. je taj EcoFest. Još jedna službena, odnosno neslužbena informacija koja će biti službena je, a to smo već i najavljivali, samo da vidim kalendar, dakle 5. u nedjelju će biti taj jedan službeni seminar u Minsku. Pošto ćemo mi ostati do 6. ponedjeljka, onda ćemo naravno biti i, mi prisutni, ali to će objaviti ovi dana. Nisu objavili zato što čekaju broj prijavljenih i da znaju otprilike koliko će biti mjesta, ali to će biti jednom, jednom od hotela u Minsku. Prošli put je to bilo u jednom kineskom hotelu. Taksim smo išli 7-8 minuta, tako da je to sve blizu. I pripremaju se za izložbu, odnosno međunarodni sajem u Singapuru, a najvjerojatnije je da će Aleksej Uhodejev predstaviti našu blockchain platformu Transnet. Ovdje nije još napisano, počeli su raditi prve transakcije sa Skyway tokenom i postigli su daleko najveće brzine, dakle stvarno, ide naj, najmodernije i naj, najbrže mogući prijenos. I to je isto jako važno. E, zatim, Evo, stavit ćemo ovo, da imate i ovdje jednu informaciju. Ako netko želi malo pročitati o intelektualnim vlasništvima, i o takvim informacijama. Na ruskom je, ali naravno možete Google prevodioc koristiti. Dakle, ako neko ima vremena, zanima ga to, vrlo je korisno, ja sam malo danas čitao, možete na službenoj junitski.com stranici pročitati te vijesti. U arapskim zemalja, Ujedinjenim arapskim emiratima i dalje na Blistom istoku, uz ogromnu direktnu podršku od viših arapskih vlasti i šejka, određen je broj ciljanih projekata u Skyway. Sve dozvoljene poslovne specifičnosti će biti objavljene samo službeno i samo po narudžbi u dogovoru sa gospodinom Junickim. Dakle, mi trebamo biti svjesni toga da je Unitski imao strahovito veliki problema sa općenito sa ne znam da li bi to mogao nazvati konkurenciju ili svjetski lobi i sa nekim ciljanim projektima koje su dogovorili i poslije toga su propali jer se saznalo i zato zbog toga će, neće objavljivati. On je dao nedavno sada intervju i rekao je da će objaviti samo takve projekte koji više se ne mogu vratiti. To znači da je već isfinancirano, isprojektirano, kreće gradnja i onda će objavljivati. To je razlog zašto mi od četvrtog mjeseca smo čekali da da, da intervju i da nam kažu gdje su ciljani projekti a ja vjerujem da će oni u Eko Parku, dakle 4.8. dati nama malo jače informacije, a veće informacije od toga gdje su ciljani projekti, gdje se grade, mislim da ne mogu trenutno naći i vjerojatno čuvaju malo neke novosti za tamo. Mi smo strpljivi i vjerujemo u ovaj projekat a zato smo i kupili dionice ove kompanije. Ono što mogu reći, to je Junicki isto rekao, da je moguće da za vrijeme Ecofesta ili neposredno poslije toga da informaciju da se zatvara financijski, financijski investicija, jer je moguće da tri faze se prodaju velikim investitorima, Dakle, to je 3 puta 25, 75 milijuna dolara, a znamo da sada ima neki 90 milijuna. Dakle, u ovim predstojećim mjesecima možemo računati do kraja 8 mjeseca da ćemo mi moći još kupovati ove dionice, a onda je moguće da se zatvori. Jer ti 15 milijuna po ovom diskontu koje sada imamo možemo bez problema za 2 ili 3 mjeseca mi pokupovati, jer otprilike smo tako i radili od 5 do 10 milijuna dolara mjesečnog prometa, dakle, i mislim da će to tako i biti. E, idemo dalje sa informacijama, Arape smo rekli, imamo ove za hrvatske titlove. Da možemo reći i ove informacije. Kada se netko ne može platiti jedan mjesec ratu, ima opcija preskočiti. To znači kada kliknete na to, onda sljedeći datum, dakle ako vam je danas 21. rata, i ako kliknete, onda vam je 21. 6. rata, a od tog trenutka opet imate 23 dana da platite te preostale dvije rate. 24. dan u pravilu po vremenu kada ste vi, ako ste kliknuli u 16 sati, da ste naručili ili kupili paket. Dakle, ne računa se od prve uplate, nego onda kad ste, ako ste rezervirali ili ako ste odmah platili prvu ratu, od tog trenutka se računa. 24. dan sustav briše vaš paket i vraća vam sredstva na share account. Jednu priliku imate da uplatite o dug i da u chatu zamolite da vam reaktiviraju paket. Ako ste jednom to napravili, drugi puta vam ne može ni prvi IT stručnjak Igor napraviti to, dakle ne postoji mogućnost dva puta. Zato pazite, jedan džoker imate. Službeno po ugovoru 4 dana smijete kasniti sa ratom, a oni su neslužbeno još 20 dana dali. Dakle, to je ti 24 dana, odnosno 23 dana kada e, imamo rok za uplatu paketa. Sigurno ste primijetili da uplata preko banke funkcionira sada i bez IBANA i sa IBANOM i imate dakle, jednu i drugu mogućnost. Ako plaćate preko IBANA, onda e, sredstva mogu stići od 1 do 3 dana, zavisi s koje zemlje uplaćujete. Uplaćuje se u Litvu ili u Estoniju, nekad vam sistem isplati jednu, nekada drugu banku, sistem raspoređuje 50-50% i to je dobro. A ta treća je ona armenska banka gdje nema IBANA, gdje uvijek bankari pitaju gdje vam je IBAN, onda moramo reći nema IBAN, to je obični bankovni račun i tu trebamo slati sredstva. jer ne koriste svi u svijetu IBAN. Jel tako? E, kaže Miloš, reaktivacija važi za tu fazu u kojoj je kupljen, jel? Pa ne znam koji je rok ako nismo to još probali, ali do dva mjeseca znam da može proći reaktivacija. Znači ja ako ste zakasnili, danas vam istekao kao 24 dana, računajte još dva mjeseca da će vam vratiti paket. A poslije toga, ne znam, jer nismo, nismo toliko vremena, barem meni nije niko to rekao. Možda je netko reaktivirao, ali nema toga. Možete pitati u chatu, eto ako nekoga baš zanima. Da. Evo malo da prođemo naš projekt što je Skyway, kako on funkcionira, zašto smo mi tu. Malo ću ga danas skratiti. Vjerujem da ste većina vas, ne znam koliko ima novih ljudi koji možda danas prvi slušaju. Ako želite, možete upisati jedan smajlić ili novi ili nešto, čisto da vidim koliko nas ima, jer bi svakog pona osob morao gledati po e-mailu, a opet ne mogu sve zapamtiti. Ima nas sada preko 5500 u našoj regiji, i... Evo radi se, vidjeli ste prošli tjedan smo odradili Zagreb, Ljubljanu i Rijeku. Bilo je opet novih lidera, novih mastera, a ovaj tjedan ako mi potvrde, onda subotu nedjelju idemo u beč, Kristijan i ja. Ako ne, onda ćemo Beć odgoditi dva tjedna poslije, zato što regionalni lider za Austriju, Rozemarić, će vjerojatno ona održati, da onda da se ne poklapamo dva, 3 dana. A ima jedan seminar u Italiji. To će biti 9.6. Tamo ja ne idem, ali evo, ići će neki ljudi. Biće na talijanskom i biće mađarski prijevod, jer će ići ne, ne, nešto i mađara. Biće jedan seminar sada u Bugarskoj. Ja planiram tamo ići. To će biti od lidera pa na više. I mislim da je 200 i nešto eura košta dva dana. Znači, bit će kao jedna edukacija, tu neće biti novih informacija, ali uvijek je dobro razgovarati malo sa, sa ljudima. Vidio sam da je naš solar františek bio, odnosno je u jednom gradu, samo da vidim gdje u Rusiji. A to je... E, eh, sad ga ne mogu naći. U Krasnodaru. Dakle, u Krasnodaru se jučer danas održava isto jedan seminar. Evo, baš lijep grad i trebalo bi otići, ali naravno ne možemo biti svugdje. Evo, danas ću a evo ga, Nebojša, super, imamo barem jednog novog. Nebojša, odakle je Nebojša? Eto, ako smijemo znati. Možda ne bi bilo loše ako se vi slažete da, Nebojša Jurić, da e, upišete iz kojega ste grada, znači upišete ime, prezime, ako hoćete, ni ne napišete iz kojeg ste grada, pa će nama biti ovako zanimljivije da znamo tko kao što ste danas se i pozdravili. Jel? Skyway, e super, subotice, hvala. Dakle, bili smo u subotici isto prije neki dva tjedna i u Beogradu. Isto je bilo, uvijek imamo novih lidera, novih rezultata i super se radi. A Evo, prođe mjesec, šesti mjesec ćemo opet malo raditi ne. Skyway je jedan projekt koji je meni vrlo blizak. Ja sam prometne struke. Dvije godine smo imali tu jednu firmu pa smo stavljali solarne elektrane. Stavili smo, postavili smo na neki 220-230 obiteljskih kuća nekoliko firmi solarne elektrane od 6 do 30 i nešto kW. Ima jedna koja je mislim bila 52 u Donjem miholjcu I uvijek me je zanimala ta čista energija i kad mi je Magda, moja kolegica iz Pečuha, sa kojom već uspješno surađujem 20 godina, i ponudila, onda sam odlučio da uzmem jedan paket dionica, ne znajući ništa o tom projektu, samo evo, nova vizija, novi, novi e, transport. I sviđalo mi se što se pokreće električnom energijom, i sam sam simpatizer električnih vozila, i namjeravamo i jednog dana i kupiti neko električno vozilo, ja i moja ekipa ovdje u Osijeku. I mislim da sve ide u tom pravcu, da to bude, da se ne zagađuje okolina, zašto da se troše ta fosilna goriva, oni se mogu iskoristiti za nešto što ne mora biti u svakodnevnoj uporabi. I onda sam vidio da malo sam proučavao web stranice, razgovarao sa Lastom Sivoš nekoliko puta, stvarno je bio izuzetno ljubazan, srdačan, nikad se prije toga nismo vidjeli, ali su mi oni dali dobru motivaciju i tako sam spomenio nekolicinu mojih prijatelja i onda je došao osmi mjesec, bili smo na godišnjem odmoru, pa su rekli u devetom mjesecu zašto ne bi otišao u Berlin na svjetski inotransajem i onda sam tamo vidio da ova vozila su stvarna, upoznao sam mnoge članove upravnog odbora, gospodin Rod Huka, više ministra Južne Australije, koji je sada vrlo usko povezan, on je sada direktor Skyway Australija, cestinske firme, i vidio sam da su to mladi dečki, tako 30. -30 godina, Junicki naravno nije bio tamo, on je već tada druge poslove radio, i onda sam odlučio da je ovo jedan ozbiljan posao. 25 godina od 1993. godine sam radio mrežni marketing, uglavnom sa proizvodima i dosta uspješno. Sve firme sa kojima sam radio koje su bile trajne, MV15 godina aktivno, neke nisu bile trajne pa smo morali prekunuti, ali evo svugdje se nakupilo, 35 do 35 tisuća ljudi i vodili smo to dobro i onda smo radili neke financijske poslove, negdje uspješno, negdje neuspješno i tražio sam dugo godina jednu kompaniju sa kojom mogu surađivati dugoročno i da sve ono što odradim da to i ostane. Jer najveća mana mrežnih marketinga je da krene jedna euforija i onda ljudi saznaju da imamo svaki mjesec moramo kupiti paket proizvoda, to se ubično kreće od 100-150 eura. I na našim prostorima to je jedan veliki ozbiljan problem. I ja ne vjerujem da je jedna kompanija koja ima tako mjesečnu obavezu da bi vi imali pravo na bonus, a morate kupiti zato, ako ne kupite, onda taj mjesec ne dobijete, to meni nepojmljivo, nepošteno, potpuno. I sad najčešće su to i binarni sistemi gdje vi gradite lijevu i desnu liniju i odradite desnu liniju uspješno, a uvijek lijeva linija ili obrnuto ne funkcionira kako treba. I onda vi radite, putujete, trošite novce, a nemate ništa od toga. Jel? I to mi se čini uvijek nepošteno i uvijek sam u tim binarnim sistemima, imao jedan takav problem, ne mogu nazvati suradnike da oni moraju kupiti, a ako ne kupe, neće zaraditi. Jel, znači, jedan sistem koji tjera ljude na rad, a ja sam naučio živjeti bez šefova, nikada nisam radio za šefa, meni to jednostavno nije odgovaralo. U skyway -u sam primijetio da od svakog uloženog rada, od svake minute, znači kada dovedete novoga čovjeka i pomognete mu da se verificira prvo da se registrira da uplati i čim je on uplatio ratu vi dobijete bonus znači nema te opcije da pomogao sam radio sam putovao sam potrošio sam novce nekada smo platili kavu izašlo nam je skuplje nego što smo učlanili čovjeka jer nismo imali od toga koristi i onda sam vidio da je to jako dobro osmišljen sistem. Tek je počeo raditi, 2016. u trećem mjesecu je Skyway nadošao na to, jer do tada je on samo 10% svojih dionica prodao od planiranih. I onda smo vidjeli da je to stvarno dobro. Naravno, otišao sam u Slovačku, u Mađarsku na neke seminare da upoznam i kompaniju, upoznam i ljude, lidere u ovom poslu u Europi i u svijetu. U Europi je 90% koncentracija, jel? Ja, Rusija i Europa. I tada smo u razgovoru sa njima vidjeli da svima se sviđa, svi su radili nešto i ne, uvijek je taj problem ne ostane ništa. Ja i sada imam neka primanja od mv ali to je 35.000 ljudi bilo, u mreži i kad pogledamo, sad je to 5% prometa, dobro, ja sam već desetak godina neaktivan, ali opet bi trebalo biti puno više od toga, pogotovo što je ozbiljna kompanija i pravi su proizvodi i ljudi koriste, ali to je ono, ne možete ići u mirovinu. Mi smo uvijek u mv govorili, izgradiš tri mirovine i ne moraš više raditi. Mi smo imali pet mirovina i šesta je trebala biti, pa opet nemamo dovoljno je možda za jednu prosječnu plaću, ali mislim da je to trebalo biti barem 10 ili 20 puta više. Ono što me u Skyway-u što mi se sviđa, da vi imate dvije opcije. Imate mogućnost da investirate, kupite jedan paket po vašoj mogućnosti ili odjednom ili do 10 rata. Možete ga platiti u dvije rate, a možete u deset. Kako vam je volja i kakve mogućnosti imate. Ako želite, a nemate mogućnosti uplate, vi ćete razvijati posao, ponudit ćete nekim prijateljima, dati njima šansu. Evo sad još 3-4 mjeseca sigurno imamo, možda ćemo imati još nekoliko mjeseci, barem što se tiče osnivačkih dionica, jer mi smo sada u 12. fazi, a ako se proda tri faze, znači onda se preskače opet, ulazi se u 15. -u i nakon toga se izlazi na burzu. Hoću reći, svaki uloženi novac, bilo iz vašeg džepa, koji ste mukotrpno negdje zaradili, a često puta smo ulagali u poslove 200, 300, 500, 1000 eura, da bi kasnije vidjeli da ne možemo taj novac ni izvući van. A u ovom slučaju vam ostaju dionice koje izlaze van na dvije svjetske burze. Znači Tokio i London. I vi ako nikada nikome niste rekli kupili ste paket od ne znam, 1000 dolara, imate x broje dionica. Vi ih možete prvog dana na burzi prodat, možete sačekati da se sa jednog dolara naraste na dolar i pol ili na 15 dolara, i onda ih prodati ili dio. A možete ostaviti sve, ako vam nije sila, i dobivati dividendu koja će vam se svake godine negdje oko petog mjeseca isplaćivati i e, imate, ako imate, ne znam, 100-200 tisuća dionica, možda će vam to biti dovoljno za jednu mirovinu. Ali ako ste vi kupili 200 tisuća dionica i to prodali po 1 dolar, pa to je 200 tisuća dolara, to nije mali novac i e, imate udio u jednom ogromnom e, svjetskom projektu. Zašto vjerujem u ovu kompaniju? Zato što nije nastala prekjučer nisu dva momka u garaži krenula, pa raditi, znamo one američke priče. Nego gospodin Junicki je 40 godina projektirao, crtao, razvijao program, od 2001. je počeo, raditi i aktivno, dakle izgrađivati ove dionice u okolici Moskve i na taj način je svoje, pa, svoje projekte sa papira prenosio u živo. I 2014. je odlučeno da ovaj projekt mora krenuti. I tada su se dali rok 3 do 4 godine, da izguraju svih 15 faza, a u 15. fazi je znakle izlazak nakon 15. faze, izlazak na svjetsku burzu, potpisani ciljani projekti, ugradnje već, dakle franšiza se prodaje i na taj način funkcionira. Zašto smatram da će ovo opstati? Ima jako mnogo razloga, navešću samo nekoliko. Prvi razlog je zato što svako na svijetu će moći koristiti i svakome će biti dostupan. Dakle, imamo fantastične proizvode neke kompanije i kupimo ga za 150 eura i potrošimo ga u mjesec dana. Zato što ili smo bolesni ili imamo neki problem, pa ćemo možda kupiti drugi puta, ali već treći, četvrti, peti put ne, mogu, ne možemo se priuštiti i onda to ne funkcionira. Ako imamo uh, projekt gdje moramo putovati, pa mi putujemo autobusom, vlakom, avionom, tramvajem, osobnim automobilom, uvijek je to trošak. Često u autu računamo samo koliko ti je gorivo potrebno. To vam je manje od 50%. Amortizacija, gubljenje, cijene, znamo koliko novi auto košta, izađe van na, iz salona sa 30.000 eura, nakon godinu dana ne možete dobiti 20.000 ili 15.000 zavisi kakav je auto. Znači gubi na vrijednosti. I sve je to trošak amortizacija, servis osiguranja. A mi imamo mogućnost da putujemo sa ovim transportnim jedinicama bilo onako intimnije u jednom juni bajku sa jedno, dva do osam sjedala sa obitelji, sa našim najboljim prijateljima, ili putovati sa Juni Letom ili Juni Speedom koji juri 500 i više km na sat, to je kao u avionu da se vozite. Vidjeli smo usporedbu Hyperloopa i Skywaya, da na 120 km šišamo za 10 minuta. Njima treba 28, a nama treba 18 minuta. Jel? Dakle, ima niz prednosti. Jedna od najvećih prednosti će biti upravo cijena. Dakle, za jednu dnevnu kartu nećete morati izdvajati 5 do 10 eura, nego će to možda biti 1 euro. Evo u Rusiji, u Jekaterimburgu su izračunali da bi vožnja mogla biti 30 euro centi. To je jako, jako dobra cijena. Jednostavno, ako imate sistem, ako imate nešto što će ljudi moći svaki dan i morati, što je važno, koristiti kao struju i kao vodu, bez čega se ne može, jer ljudi putuju širom svijeta, i vi ste dio toga, suvlasnik ste, onda ja mislim da ste u jednoj od najboljih kompanija na svijetu. Jer upravo i Facebook i Google, i Amazon, zato su i Alibaba i da ih ne nabrajem dalje, zato su tako uspješni jer ih ljudi koriste. Ako imamo aparat za guljenje jabuka i prodamo 10, da li ćemo moći još 10 prodati sljedeći mjesec? Možda ćemo dva, ali godinu dana svaki mjesec nećemo moći prodavati, jer neće ljudima trebati. Ako imamo nešto što treba, što drži vodu, što funkcionira, svakodnevno će koristiti i za zabavu i za izlete za turizam. Znamo kako se turizam razvija iz godine u godinu. Sve više ljudi želi putovati i sve više ljudi traži brži i komotniji i što je najvažnije sigurniji transport. Kada putujemo automobilom, bilo vlakom, avionom, Evo sada se u Kubi jedan avion strušio, evo, to je loša motivacija za nas koji putujemo u Minsk. Ali evo, nažalost, nemamo druge, druge opcije. Ako bude Skyway, naravno da ćemo samo sa skyway putovati, jer će to biti i naše, a i bit će sigurno, moderno i brzo. E, zašto je tolika velika razlika u gradskom, vi gradski autobus uvijek morate čekati. Nekada dođe za 15 minuta, nekada za pola sata. A juni bajkovi će moći ići svake minute ili svaki pola minuta. Dakle, ovisi o frekvenciji, na taj način će se dozirati i tu jednostavno nema ograničenja. Ljudi će moći svako, neće morati čekati na svoj prijevoz, a prebacivat će se i vidjet ćete kako će to se naučiti ljudi na to. Kao kada su došli ovi pametni telefoni, prvo su bili jako skupi, pa ih je rijetko ko, i ja sam imao onaj stari, mogao sam voziti, utipkati cijelu rečenicu da ne pogledam na mobitel. E onda sam kupio prvi iPhone, e onda je nastao problem, ne mogu jednu riječ upisati. E, ali opet smo se navikli i sa tim manama i koristimo ga svaki dan. I nisu, više, nisu opet jeftini jer želimo imati dobar mobitel, onda moramo izvojiti barem jedno 600-700 eura, a i preko 1000-1200 eura za jedan pravi mobitel. A opet si priuštimo, priuštimo svoje djeci, pa čak i onoj djeci koje idu u vrtiće, jer vidim tu je kod mene preko puta vrtić, i djeca, najmanja djeca koriste, znači, te mobitele. Malo sam još uvijek alergičan, pa se ispričavam, ali e, hoću reći da najvrijednije od svega toga, a mi smo sada već u takvoj fazi da možemo vidjeti ta vozila, ja vjerujem da ćemo se moći provozati, kao moj prijatelj Laslo sada prije dva tjedna u... Marini Gorka, i da isprobamo to. Dakle, još uvijek imamo jako dobru opciju. Bez obzira što sada ove, ovi paketi dionica su se prepolovili. Ali opet dobijemo od 30, 50 ili više puta. Dakle, mi često znamo kupiti nešto, pa će 20% se povećati u godinu dana. Ili 100% ako bude, to je odlična investicija, već izgleda nevjerojatna. U Skywayu još uvijek danas možemo dobiti za recimo 2 centa, a za godinu dvije će to biti možda dolar, možda i više. Dakle, mislim da je još uvijek odlična investicija, a znamo da će veliki investitori upravo tada kupovati kada kompanija dokaže, da baš dokaže da je sposobna izaći van na vanjsku burzu i tada se pokaže u pravom izdanju tada će veliki investitori kupovati ne milijun dolara nego stotine milijuna dolara a samim time će cijena rasti ako budemo mi mali željeli prodavati nećemo stići sve prodat koliko će veliki pokupovati zašto zato što oni imaju vrhunske financijske stručnjake koji će im predložiti kada da kupe od nas mali kada ste vidjeli da su mali investitori u nekim dionicama ovdje kod nas u hrvatskoj dobro profitirali uvijek oni veliki nažalost zato mi uvijek govorimo nemojte ih prodavati na početku sačekajte nemojte na jedan može biti dva može biti deset može dvadeset biti i tada će vam biti veoma žao ako nije potrebno onda nemojte prodati imat ćete Ozbiljne dionice u sljedeći 10, 20, 30 godina i ozbiljne dividende, jer znamo da 20% svih dobiti će ići u dividendu, a 50% dobiti ide isto u osnivački kapital i na taj način će realna vrijednost postići onaj, onu vrijednost od jednoga dolara, tako da će moći ići van na vanjsku burzu iz tog razloga smatram da je to jedna odlična investicija naravno mi uvijek moramo reći a i to na, i na ugovoru piše da postoji rizik jer nikada ne možemo znati što će donijeti sutra dakle to uvijek to s toga smo svjesni ali u što danas ulagati? Evo vidim da se ponovo otvaraju nove firme reklamira se na internetu 100 150% mjesečno dobiti pa zar nismo u dovoljno takih firmi već izgubili novce i uvijek želimo biti prvi želimo e, uključiti druge ljude i onda nakon 6 mjeseci ili 3 mjeseca ili godinu dana onda te firme jednostavno kažu e sad imamo problema sa isplatama, pa sad imamo hakerski napad, to je tolika stara otrcana priča, isti ti ljudi već sada pripremaju sljedeći back office, sljedeću platformu gdje će opet jedno novo ime, malo nešto promjene i opet nuditi velike dobiti a iza toga nema apsolutno nikakvog ni tredanja. Jednostavno, uhvati nas ona pohlepa, joj sad ću staviti 100, imat ću 250 za mjesec dana. Samo trebate realno i logički razmišljati da li je to moguće i ko stoji iza toga. Ja iskreno nisam investirao veći novac u Skyway, dok nisam vidio uživo kako to sve funkcionira. I kad sam vidio da i vlasnik Unitski da ima dobre namjere, dakle on stvarno želi taj projekt napraviti, izgraditi, onda, onda, se tu dobije jedno, dakle iznutra kada vidite kompaniju, onda znate da je to to. Mi smo i sada uzeli dosta novih paketa, sve što smo rezervirali, sve smo platili prve dvije, tri rate i vjerujemo a vjerojatno ćemo uzeti ponovo nakon završetka 12. faze. Jer vjerujemo da, da će biti jako dobro. Nikada nisam radio nikako nagovaranje, i to mi je najstrašnija riječ što postoji, nego želim samo prenijeti svoje osjećaje i svoju vjeru u ovu kompaniju. I ono što sam vidio i kako oni to organiziraju, Naravno da i kod Rusa ima grešaka i oni imaju svoje, ali vjerujte mi da je deset puta ljepše surađivati sa njima nego sa Amerikancima, ja mogu ovako javno reći, jer sa Amerikancima vi ništa ne možete ni predložiti ni reći, a Rusi vas saslušaju, obećaju vam i onda i trebate podsjetiti dva, tri puta i kad prođe mjesec dva ili tri, onda oni to naprave ali ipak to naprave. Ali što se toga tiče, razgovaramo o Skyway Capitalu. Dakle, ne o Skywayu kao matičnoj kompaniji, jer ja vidim da tamo gdje je Junitski i gdje su njegove oči, tamo ima i reda i rada i tamo sve funkcionira. Imamo te odjele u Minsku, tvornice, ciljane projekte, Dakle, to jako dobro funkcionira. Kako vidimo budućnost u Skyway Capitalu, pa svako onaj koji bude želio dalje raditi, moći će raditi jedno vrijeme sa tokenima. Ako sada u Singapuru budu predstavili, vidjet ćemo. Onda ćemo imati više informacija, ne morate me pitati. Sve što znamo tokenima bih rekao. A kasnije sa ciljanim projektima. Dakle, ciljani projekti će biti ovako. Vi kupite za 100 dolara tokene, dobit ćete udio u jednom od ciljanih projekata. Dakle, kupili ste i dionicu i kupili ste token. I to će biti prva i jedina za sada kompanija sa kriptovalutom da imate stvarno i pozadinu i jedan, jednu dionicu. A, ono to će biti prednost da će to biti na kripto burzi i vi ako želite vi odmah možete prodati. Ako vam se to u dvostruči, u desetostruči, vi jednostavno kliknete na sell, prodate, pretvorite u bitcoin i već imate svoj novac. Naravno, pitali su me, pa normalno da ćeš prodati i dionicu. Dakle, dionica neće ostati, a token ide nekome drugo. Ja? Dakle, bit će slobodno trgovanje i to ja mislim da je jedan odličan izbor. Dakle, bit će jedan klasični ICO za određene ciljane projekte, izdat će se tokeni, neki veliki investitori će kupiti možda 10, 20, 50, možda i 80%, a ostatak će se prodavati malim investitorima. Na taj način, dakle, to je isto kao crowd investing, jel? isto investicija u koju ste vi uložili nevezano za ove osnivačke dionice. Ja mislim ipak da osnivačke dionice su dugotrajne i što je rekao jednom maslov na jednom seminaru, osnivačke dionice to su vam vitamini, to vam je zdrava prehrana dugoročno. A ovi ciljani projekti sa tokenima to vam je kao Viagra. Dakle, možete brzo ući, zaraditi i brzo i prodati. Jel? Naravno, bit će oni koji će zadržati i te. Ali bitno je da se isfinancira projekt, a kad se isfinancira, kad se izgradi, onda ćete imati i od toga koristi. Sada, sve e, ovisi o tome kolika je frekventnost, da li će to biti u Indiji gdje će možda milion ljudi proći, ili napravimo ovdje u kopačkom ritu gdje će doći 150 turista svaki dan, amerikanaca i oni se voziti. Jel? Naravno to neće biti toliko baš, neće niko postati milijunaš, ali vidjet ćemo da li ćemo moći birati ili će to biti, to stvarno nemam još informaciju, vjerojatno samo Junitski zna o tome. Uglavnom, opcija za dugoročnu suradnju će postojati. Skyway Capital nije profitabilna kompanija, dakle ona nema interesa za zaraditi novac. Ponudili su mi da njima u Skyway Capitalu dam jednu opciju gdje će oni imati koristi od toga ako učlane se u taj sistem, pa će ponuditi svojim članovima. Ne moram ni pitati, ne moram ni spomenuti, tisuću posto znam da ih to ne zanima. Skyway Capital ima određenu proviziju koju koristi za plaću i održavanje kompanije, plati porez i to je sve. Znači ona prodaje dionice, za sada samo osnivačke, a sutra će biti tokeni i bit će ciljani projekti sa tokenima. Dakle, smatram da je to jedan e, najljepši, najbolji sistem, najbolja opcija. Ja vjerujem da ću i dalje i kada kompanija izađe na burzu da ćemo i dalje aktivno surađivati i dalje raditi sa tim projektima jer ja volim dugoročne poslove, a naravno volimo uvijek i malo i putovati, održati seminar, družiti se, posle toga popiti nešto, pojesti i putovati. Uglavnom, više ćemo organizirati malo i zabavne programe, neke krstarenja, grupna, naravno ko bude želio ići, bit će još tako i seminara, više ćemo se družiti, moći ćemo ići na takva putovanja, jer ako prodamo mali dio dionica ili začekamo dividendu, onda ćemo ih imati. Mirjana neće morati čekati 20 godina, ali godinu, dvije, da bi prodala dionicu koja će imati već, veću vrijednost, tako da može i uživati i putovati. Mislim da je to jedna sjajna stvar i fenomenalno, što kaže Pavle, čestitam ti na masteru i ovom prilikom. A dobit ćeš jednu diplomu i šampanjac, tako da mislim da radimo dobro. Da dobro funkcioniramo nemamo nikakvih velikih problema sve ono rješavamo nekada moramo čekati na suport ali kao što sam rekao to su rusi pa ponekad trebamo čekati da to da se sredi ali jako dobro surađujemo i dobro sve funkcionira vidite da isplate idu bez ikakvih problema uplate isto znači back office informacije je sada na 22 jezika. Evo, što bi rekao, svako radi svoj posao, svi se trude. Kod nas možemo raditi više, možemo raditi manje, ob nama ovisi. Ako želimo vijati karijeru, idemo na lidera, mastera, eksperta, top ekspert i odlično funkcionira sve ako ima nekih pitanja u sljedeći desetak minuta još evo, nisam tio sada jednu klasičnu prezentaciju održati jer onda se ona brojka gdje piše participants <laughs> smanjuje naravno ja sam već do sada a iskreno nije ne bi slušao svaki puta uvijek istu prezentaciju poslušao bi novosti ali evo, ovaj puta smo se malo ovako više intimnije podružili, rekli informacije. Drago mi je da ćemo imati i novih prezentera. Već sljedeći tjedan ćemo imati jednog novog, neću re otkriti ime, ali mislim da je vrhunski stručnjak i da će to odlično odraditi. Kaže Branko, pita koliko treba da prođe vremena od dana isplate paketa da ta uplata bude u kompaniji, a time i certifikat da se može naručiti. Ovako, u pravilu svakog petog u mjesecu s Capital prebacuje dakle, i sredstva i podatke i dakle, onda bi trebalo biti. Međutim, sada znamo da negdje od četvrtog mjeseca imaju neki tehnički problem i sve su sada testirali. I rekli su da, da se strpimo još malo, pa će biti prvo i Skyway Capital certifikat, a kasnije će biti i ona mogućnost da platimo za 10 dolara i da naručimo od holdinga. Jel? Dakle, sada ne mogu reći točno kada, ali ja vjerujem da će to u sljedeći tjedan ili dva biti riješeno, pa ćemo imati tu mogućnost. Dobro je jer nije nikakva žurba do izlaska van na burzu, dakle ove godine će se to sve završiti, a vjerojatno će sljedeće godine onda biti sve i pripremljeno i kada Junitski odluči da je i kompanija spremna, da je dovoljno jaka, da ima tu vrijednost, onda nema nikakih drugih problema da se izađe van na svjetsku burzu, a onda smo svi na konju, svi smo u plusu svi možemo izvući ono što smo uložili ako želimo možemo čekati na nama je odluka a ja mislim da su ovi naši u SkyV-u odlično to odradili da stvarno se trude i svakome je u interesu da izađemo na burzu i da bude znači sve to ne znamo još za dividendu to možemo nagađati ali je moguće da već za 2017 bude, a za 2018 će svakako biti. Da li bonus od referala imaju rok. Nema službenog roka, ali je jednom prilikom Gudrašov rekao, mi nismo banka. Ili kupite dionicu ili isplatite sebi van. Dakle, eto, kompanija ne želi držati i čuvati vaše novce, ako čuvate par mjeseci, nije neki veliki iznos, nije nikakav problem, ali uvijek je dobro da se novac vrti, ili ga izvadite van, pošaljite nekome ili kupite dionice, ali neće biti nikakih problema. Jel? Evo, onda ovaj tjedan u četvrtak imamo u mačkama mi u 19 sati 24. to je u Osijeku a vidit ćemo za Beč evo danas sutra ćemo znati informaciju pa ćemo javiti kakva je situacija i bliži se 25. 25. je opa dar mladosti moja godišnjica braka, to moram počastiti suprugu. I 25. mi Kristijan i ja moramo predati za šesti mjesec plan. I tako da hvala Aljoša Iris. Mislim da je 21. godina. Je. Da. 25. pravimo plan za sljedeći mjesec i opet ćemo malo putovati, raditi i odrađivati. Evo, želim vam svima puno uspjeha, želim vam i dalje ugodnu večer, bilo mi je lijepo družiti se sa vama i radujem se daljnjoj dugoročnoj suradnji. Hvala lijepo i lako noć.